Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku smo emisije Konsenzus. Mnogo se toga u Splitu posljednjih dana događa. Neodržana sjednica gradskog vijeća izazvala je brojne polemike, žučne rasprave, navješćaju se nekakvi čudni scenariji, je li u pitanju samo igrokaz o kojem svi govore, odnosno oni koji malo bolje poznaju splitsku političku scenu, inače stanje na hrvatskoj političkoj pozornici ili nešto drugo, možda ćemo saznati i iz razgovora sa gospodinom Jakovom Prkićem, splitskim gradskim vijećnikom iz redova Pametnog. Gospodine Prkić, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, hvala na dobrodošlici. Evo prekjučer, svi smo čitali, sjednica splitskog gradskog vijeća nije se održala. Možda to nije toliki problem, ali je zapravo problem što Split nazaduje. Hoćete li se uopće više sastati? Mislim, ja se nadam da hoćemo, ali kako sada trenutno stvari stoje, nije baš izvjesno da ćemo se sastati. Znači, ova 37. sjednica je prekinuta. Prekinuta je tako da je predsjednik gradskog vijeća prepustio predsjedanje svom zamjeniku, Petru Škoriću, da bi zatim vijećnici HGS-a izašli. U tom trenutku smo i dalje imali kvorum, ali vijećnici HDZ-a nisu htjeli ostati u vijećnici jer bi imali kvorum, ali oni ne bi imali većinu, pa neke točke vjerojatno ne bi prošle. Pa su tako i oni izašli i srušene kvorum. Kvorum se više nije sastao i sad nam je začekati hoće li se HDZ i HGS dogovoriti. Ja pretpostavljam da će se tenzije tu među njima ipak malo smiriti, da će doći do nekakvog dogovora, jer nije prvi put da se ovo događa. Ako se ne dogodi, izvjesno je da će vlada raspustiti vijeće do kraja godine ili prvim danima iduće godine, čekat ćemo redovne izbore u svibnju. Situacija zapravo nikako nije dobra. Jedna od točaka je trebao biti rebalans proračuna i uzimanje kredita od nekih 100 milijuna kuna. Točno, situacija nije ni blizu dobra, sami ste rekli, mi već godinama stagniramo. Ja bih čak rekao ne samo stagnacija, nego idemo i unatrag, što nije dobro nikako. Je, trebali smo se zadužiti, oko toga bi vrlo vjerojatno bilo dosta rasprave i svega. Mi smo se već dijelom uspjeli zadužiti na početku ove sjednice, to je za izgradnju nove zgrade parkova i nasada 22 milijuna kuna. Ovdje su nas još čekale 100 milijuna kuna za gradski proračun i još 20 milijuna eura za prečistač voda za vodovod. Jer, naravno, vodovodi se zadužuju, ali grad mora da suglasnost. Jesu li to opravdani razlozi za rebalans, odnosno kredit? Naravno da je, ma svake godine rebalans je tu. E sad, jesu li opravdani razlozi da bude 100 milijuna kuna? Ja baš nisam toliko uvjeren u to, jer ako se sjećate na početku ove COVID krize, da je tako nazovemo, gradonačelnik izašao sa svojim ekonomskim mjerama, tu je uz njega bio i profesor Dejan Kružić s ekonomskog fakulteta, tada je bio s njim, poslije ga više nismo vidjeli, znači da vjerojatno nije ni profesor Kružić najzadovoljniji s onim što je gradonačelnik trebao napraviti, a nije napravio. Mi smo svjedoci da i dalje imamo gomilanje u gradskim poduzećima, u upravi grada, ljudi, a to baš nije dobro, to vam samo povećava troškove, a mi bi biti trebali smanjiti nekakve troškove, znači da bi se u biti manje zadužili. Vrlo vjerojatno proračun će patiti, naravno nije bilo turizma, nije bilo poreza, prireza, nismo se imali odakle namiriti za naše potrebe, ali isto tako je preglomazno, previše imao troška za plaće i materijalne troškove i to bi trebali srezati. E, kad bi se tu pokazala volja, ja bi onda shvatio da se zadužimo čak oko treba i više od 100 milijuna kuna. Ali tu očito nema volje. I dalje svaka stranka nastoji ukrcati što više ljudi na sva mjesta gdje ih mogu ukrcati. Mnogi govore o tome kako zapravo na jednoj strani je gradonačelnik, a na drugi nekakva tajna koalicija, tajna ili javna, HDZ-a i HGS-a. Kakva su vaša saznanja? Što je na djelu? Meni je prvo... Svi govore o trgovini. Ma, trgovina uvijek. Kad je Kerumi u pitanju, trgovina je na prvom mjestu. On je trgovac rođeni, to znamo dobro, jel? Nema veze što je svoju firmu otjerao u stečaj od milijardu kuna, ali on je trgovac i on zna istrgovati. Problem je u onima koji s njime trguju. Ja ne bi nikad to napravio da sam njihov mjestu. Ako se samo sjetite situacije od prije 4 godine kad smo imali predizbornu kampanju nakon onoga žestokog obračuna opara Kerum, pa ja ne znam osobno što bi se meni trebalo u životu dogoditi da ja nakon toga opet koaliram sa tom osobom. Po meni je bilo puno bolja situacija da gradonačelnik, da smo išli ponovo na izbore za gradsko vijeće, pa bi situacija bila poprilično čišća i drugačija. Ali njihove veze su dugogodišnje, traju preko jednog desetljeća, možda i više. I od 2009. Kerum u županiji konstantan i dobar partner. Od 2009. Kerum, od kada je bio gradonačelnik, pa poslije za vrijeme vlasti SDP-a je također pružao tajnu podršku, ovaj put javnu.
i on je uvijek za trgovinu. I trgovina je u biti njih i približila. Kao gradonačelnik nema ništa s tim, sve komunicira sa Kerumom Petar Škorić, a u biti na kraju ispaštamo mi svi ostali građani Splita. Ta situacija nije dobra, oni peru ruke jedni od drugoga, u biti samo tako prebacuju krivicu, a ništa se ne događa pozitivno. A je li možda riječ o nekakvom dobijanju vremena? Meni se čini zapravo da je žestoko već započela, premda to niko neće priznati. Kampanja za lokalne izbore i gradonačelnika. Kerum, svi smo mi, pa tako i Kerum i HDZ, u kampanji smo stalno. Svakako je iti malo onog trenutka kad je završila kampanja, već se pripremate za iduću. Je, njima je već došlo blizu, Kerum sigurno želi sačuvati utjecaj u gradu i županiji, i on će dogodine opet napraviti sve, uložiti novca koliko god treba, a ima ga, bez obzira što su mu firme propale, on ima novca, i nastoja će doći do utjecaja političkog. Jer to u biti njega drži na životu, kad bi ja tako da nekako figurativno se izrazi. Dobro, stavimo na stranu gospodina Keruma. Već se priča o tome da mnoge stranke su već iznjedrile kandidate za gradonačelnika. Možda što očekujete? Ipak ste već u gradskom vijeću dugo. Možda i jesu, ali još niko javno nije išao sa imenom. Ne znamo mi ni uopće hoće li se naš gradonačelnik opet kandidirati. Vrlo izvjesno da će se Željko Kerum kandidirati, iako je govorio da ne može zbog ove neke presude, naravno da može. Zakon mu to dopušta, on će se moći kandidirati ako želi i vrlo vjerojatno će to napraviti. I drugi vjerojatno imaju neke kandidate, svi više manje ako nekoga imaju ili se možda još premišljaju, će sve stvari najvjerojatnije iza nove godine otkriti. Do tada će situacija biti onako, ajmo reći, malo bavijena. Spominje se i da će stranka pametno iznjediti gradonačelnika, da će to biti gospodin Ivica Puljak. Pa ja ne znam, to bi trebali najprije pitati gospodin Ivicu Puljka. Moje osobno mišljenje je da to možda baš i ne bi bila najsretnija kombinacija. Ali na kraju opet na stranci riječ, ali po meni je možda izvjesnije da to bude neko treći. Svjedoci smo i teških riječi, da ne kažem, nekulture, dijaloga. Čini mi se da sve idemo žešće i žešće. Ovo vijeće je bilo na početku vrlo fino. Pristojno su se nekako odvijali ti nekakvi suprotni ciljevi rasprave. Međutim, sad je opet krenulo žestoko. To zavisi sve od situacije do situacije. Je istina je kako se približava izbor i valjda svak želi sebe staviti u nekakvu poziciju pa se malo zaoštri se verbalni razgovori se zaoštre, ali verbalno se zaoštrimo, ali mislim da je još uvijek to relativno dobro, iako meni u lošom sjećanju ostale epizoda iz 2017. i 2018. ne mogu se sad sjetiti, kad je Željko Kerum pokušao se fizički obračunati sa kolegom Tončem Blaževiću u vijećnici, još je tad i uračun dobio predsjednik gradskog vijeća i to je meni strašna stvar koja nije naišla na osudu ni od gradonačelnika, ni od Petra Škorića, naravno ni od Jurešunda. Ali pod navodnika obični ljudi su zapravo zapanjeni. Oni drže do toga da bi političari trebali ipak ima neku razinu komuniciranja. Ovo je otišlo daleko, daleko do dna. Naravno da bi. Ovo se pretvorilo ne u pazar, nego gore od pazara i ribarnice, da tako kažem. Naravno i da ljude to poslije naravno i ljuti i frustrira što se mi tako ponašamo. Moram reći mi, zato što sam i od toga, iako se osobno niti povisujem to i trudim se uvijek argumentirano i normalno razgovarati. Ali normalno da ljudi to frustrira i vide da je to sve očajno, da smo svi isti, ajmo da tako kažem, iako ja nismo svi isti, i jednostavno nakon toga budu razočarani, deprimirani i ne žele izaći na izbore. A to je u biti pobjeda ovih velikih stranaka u tom slučaju zato što oni imaju svoje biračko tijelo koje redovito izlazi i onda oni u tome najviše profitiraju. Kad bi ovaj grad izašao sa recimo više od 60%, recimo 65% birača da izađe na izbore, vjerujte mi, situacija bi skroz bila drugačija. Ne bi bila ni blizu ovako. Začudila je malo i retorika vaše predsjednice. Pa je, očito je ona malo malo izgubila živce, očito je ona. Zato što smo mi više manje frustrirani s ovom situacijom, gotovo već od 2017. Nije to dugo ta idila njihova trajala HDZ-a i HGS-a i već se događalo da su se sjednice prekidale i vjerojatno je to potaknulo da bude onako malo, nije se ona eksplicitno izrazila, ali eto, više manje svi znamo na što je mislila. Vaše kolege iz oporbe kažu da se čeka zapravo izmjena GUP-a, da se čeka da se ova trgovina privede kraju, pa da će se oni opet na kraju dogovoriti. Nije baš tako izvjesna izmjena GUP-a. Za izmjene GUP-a trebate proći nekakvu proceduru. Ona je minimalno 10 do 12 mjeseci da je sad započnemo. Znači da svi imamo, da smo svi suglasni oko čega ga mijenjamo i što radimo, to bi trajalo minimalno 10 do 12 mjeseci, a to baš nije lako. Trebalo je krenuti u te izmjene na početku mandata po meni i onako,
nekako iskreno i pošteno pristupiti tome, ako se već mora nešto mijenjati, da to napravimo kako treba. Iako bi po meni bilo najidealnija situacija da imamo jedan novi GUP, jednu novu viziju grada, a za to bi trebali pričekati ipak nekakvu izradu strategije koja se još izrađuje, pa da znamo gdje smo i kako, što želimo u budućnosti. Znači, moramo gledati unaprijed, ne 5, ne 10 godina, ja bih rekao i 20 i 30. Što vas je najviše razočaralo u ovom mandatu? Pa mene obično najviše razočara, što me razočarava već godinama od kad se bavim sam i od kad sam u politici, to da su promjene spore i da su preslabog intenziteta. Ja bih iskreno volio da se mi mijenjamo nabolje brže i da ti koraci budu veći, duži. Jel? To bi želio. Nažalost, to nije tako. Mi imamo nekakve sitne pomake, oni se daju vidjeti, ali su presitni i previše vremena za to treba, što u konačnici nije dobro. Kako tumačite činjenicu da je gospodin gradonačelnik jučer stavio potpis na odluku o zabrani prometa Marijanom do Bena? Pa dobro je da ga je stavio. Mi da smo, ajmo reći, normalan grad, jel? Ne bi dopuštali nikakav promet po Marijanu, osim hitnoga i komunalnoga, najosnovnijega. Apsolutno nikakav. Ali dobro je da je to napravio. Treba auto nam na Marijanu, ne treba. Znači, promet Marijanu motornim vozilima treba. Treba smanjiti na najmanju moguću mjeru. Ne samo na Marijanu, nego ja bih rekao i južnom centru grada. A je li se to moglo učiniti ranije? Sad je nekako ispalo da je to napravio za dišpet Kerumu. Za dišpet. Čujte, možda i to dio nekakvog dogovora. Ipak Kerum ima taj restoran tamo koji je godinama i koji ga on, bez obzira što u koncesiji, drži da je njegov, kao da mu je to djedovina, a nije. Pa je možda i to rezultiralo time da je to da gradonačelnik ide pokazati mišiće, ali da bi mi 100% bili sigurni da gradonačelnik zbilja je zaoštrio, onda očekujem idućih dana da će gradonačelnik smijeniti sve članove nadzornog odbora koji su iz HGS-a, da će smijeniti sve članove školskog odbora koji su iz HGS-a Kerumovoga i da će smijeniti direktore poduzeća kojima Kerum upravlja. To su Splitska obala, parkovi, nasad, javno ustanovno sportski objekti. Ako to napravi gradonačelnik, onda znamo da je situacija gotova i da više nema mrdanja, da je stvar pukla. Jel? Ako to ne napravi, znači da još uvijek postoji šansa da se dogovore. To će vam biti najbolji pokazatelj. Dobro, je li znate za podatak da je gradonačelnik dopustio zapošljavanje novih osoba u javnoj ustanovi športski objekti? To smo već spominjali. Znači, u travnju, odnosno početkom travnja, je gradonačelnik izašao sa ove mjerama ekonomskima u ovoj situaciji sa koronavirusom. Jedno od tih je bila zabrana zapošljavanja koja je konstantno na snazi, već dugi niz gradonačelnika ima tu zabranu, ali uvijek postoje iznimke. Od tada je došlo na desetke osoba i u gradsku upravu i u gradska poduzeća, pa mi nije jasno kako ćemo štediti tako. Vi sami znate, ne znam, da javna ustanova Park Šuma Marijan, da ima koliko 60, blizu 60 zaposlenih, sad ih treba još, ne znam koliko ih je dovoljno. A što vi vijećnici možete konkretno učiniti oko toga? Oko toga, nažalost, ništa. To je gradonačelnik ovlast i ovlast ravnatelja ili direktora poduzeća, već što je u pitanju. Mi možemo jedino javno upozoravati, isto kao i vi novinari, i da skrenemo pažnju javnosti na to, pa da možda pritisak javnosti, ako je dovoljno veliki i jak, može dovesti do toga da se stvari mijenjaju. Po gradu se šuška i da se pripremaju nova zapošljavanja u nekim ustanovama u kulturi. Pa ne bi me čudilo, mi smo već osnovali novu ustanovu u kulturi, zove se Hrvatski dom, znači nije niko od postojećih ustanova koje imamo, a imamo ih dovoljno, mogao preuzeti brigu o toj koncertnoj dvorani, nego smo morali osnovati novu ustanovu. Mislim da nismo, da je to hir gradonačelnika. Ne znam što će biti sad kad se napravi dvorana u sklopu osnovne škole, odnosno glazbene škole Josip Hacl, ćemo i za tu dvoranu trebati osnivati novu ustanovu u kulturi. Po meni ta ustanova nam nije trebala. To nam opet stvara dodatni trošak. Ne znam odakle više nabavljati taj novac za sve to financirati. Spomenuli ste jednu sintagmu da smo mi normalan grad. Je, zašto se Split toliko često spominje u negativnom kontekstu? Grad slučaj, ako se bilo što događa, događa se u Split. Vi kad gledate statistički, mi nismo ništa ne odudaramo od prosjeka u Hrvatskoj. Ništa. Nismo mi ništa drugačiji ni od Zagreba, ni od Osijeka, ni do Rijeke. Možda naše dolazi malo više do izražaja. Mi imamo tu situaciju da je zbilja nijedan gradonačelnik nije ponovio mandat od kad god imamo, jel'i. Ne znam je li ti jedan ponovio i da vrlo vjerojatno ga neće ponoviti ni ovaj. Ali sve ovo što se događa, ne znam, i u prometu, ne mogu reći, ne znam, i u kriminalu i svim nekim lošim stvarima, vam je prosjek državni. Nema, statistika kaže da mi ne odudaramo ništa više od situacije kako je, na primjer, u Zagrebu. To je jednostavno možda nečija percepcija tako. Ja kad kažem da smo normalan grad, onda mislim, normalan, to je, ajde, možda malo teško rečeno, mislim da smo grad nekakve
zapadne Evrope da bi situacija i kudikamo bila bolja. Znači, mi se jednostavno, svi mi koliko nas god ima, moramo se dovesti u nekakav red. Bez reda nekoga i bez više rada nama nema budućnosti. Svi kažu da će nam jesen, evo stigla nam je prije dva dana, biti vrlo teška. Turizam je polučio neke neočekivane rezultate, dobre, međutim, hoće to biti malo. Ma je, bit će, ali vi znate dobro, kao i ja, mi smo u nekoj krizi, cijeli moj život ja prolazim kroz neke krize. Još dok sam bio dijete, pa je bilo kriza, pa nema mlijeka, nema ulja, nema takvih stvari. Ponad dođe neka druga kriza, pa smo nažalost imali ratnu krizu. Krize su sve te, ovo je stvar prolazna. Ako mi čvrsto odlučimo da ćemo nešto napraviti, ako se potrudimo da nam bude u gradu bolje i ljepše, a možemo, onda ćemo to i ostvariti. Možemo prvenstveno, ja još uvijek držim da je prvi problem našeg grada zbrinjavanje otpada. To je jedan problem koji je ogroman i koji će trajati. Dobro, nešto se s Karepovcem učinilo. To što se učinilo, gradonačelnik kaže da je gotova situacija, nažalost nije. To je tek faza 1 paketa A. Znači imamo pakete ABC, ovo je prva faza paketa osnovnoga. Dok mi što prije ne pokrijemo taj Karepovac sa plastičnim slojem, da ga ne pokrijemo, da oborinske vode ne mogu prolaziti kroz njega, mi ništa nismo napravili. Mi sve što smo sad uložili novca, svaka veća kiša, taj novac naš ispere sa Karepovca. Dok god ne krene ta druga faza, nama nema sreće. Ali nije problem u tome, problem je koliko mi toga dovozimo tamo. Mi svi moramo napraviti sami od sebe da svaki dan odvajamo. Svaki dan i na to pazimo, apsolutno pazimo. I svi oni koji ne paze, treba ih jednostavno početi kažnjavati, jer o tome nam ovisi doslovno život i zdravlje i ekonomska situacija i ekološka, pa ja bih rekao i socijalna, društvena. Što nam je sa prometnicama? Te prometnice po gradu su konstantno u lošem stanju. Znači, drugi najveći problem je problem prometa. Mi prvo moramo ojačati naš javni gradski prijevoz i učiniti ga dostupnim i da vi rađe, znači da vam je draže sjesti u autobus i voziti se autobusom, nego sjesti u vlastiti automobil i voziti se s kraja na kraj grada. Dobro, sad su stigli neki novi autobusi. Što bi trebalo učiniti? Novi autobusi, meni je to smiješno kad se neko hvali, došli su na novi autobusi. Pa dobro, zar nije logično da ćemo mi svi morati mijenjati nekakav naš vozni park kojega imamo? Svake godine treba promet kupiti 3, 4, 5, 6 autobusa ili koliko već treba. Mi nakon 10 ili 15 godina kupimo 20 ili 30 autobusa, veselimo se tome. Pa zašto ne kupimo svake godine 5? Pa bi ih imali, konstantno bi tako pomlađivali vozni park. Linije prometove su otprilike jednake kao kad sam ja išao u srednju školu 87. godine. Otprilike tako voze. Istok zapad. Vi nemate vrlo rijetko koja ide sjever-jug. Vi kad dođete ljeto, malo imate autobusa koja će vas odvesti na Žnjan na plažu, na Marijana plažu ili negdje tako. Ne, apsolutno ne. Kod nas kad dođe ljetni red vožnje, on je rjeđi nego zimski. A imamo toliko turista, imamo svega. Meni to nije jasno. Vi da bi vozili što više putnika, morate imati što više linije, one moraju biti raznovrsnije. Znači da se vi možete u istinu prebaciti, ako želite, ne znam, putovati autobusom Smertovaka na Pujanke, vi morate otići u centar grada da bi se vratili. Nema li jedne linije koja će otprilike povezati grad sjeverinu. Meni je to situacija sa prometom kao poduzeće noćajna i sa općenito prometom, znači prometom na cestama u gradu Splitu je loša. Mi smo malen grad i svi se mi moramo truditi da idemo pješke što više možemo. Ako baš ne možemo, da onda koristimo javni gradski prijevoz. Osobni prijevoz bi trebao biti tek treća opcija. Master plan, Kopilica, jesu li to samo snovi? Pa taj master plan je već krenuo negdje 2016. pa je malo stao. Pa ga je naš gradonačelnik oživio. To je jedan plan nečih želja koji su napravili ljudi koji su plaćeni za to iz Austrije, platila ih Evropska banka za obnovu i razvoj. On nije nikakva obaveza ni nama građanima, ni nama vijećnicima. To je samo nekakve želje koje bi mi trebali uklopiti u izmjene i dopune prostornog plana uređenja grada Splita i GUP-a grada Splita. Hoće li se do toga doći? U ovom trenutku nisam siguran da će do toga doći. A što je s Kopilicom? To bi bilo super kad bi mi riješili taj prometni čvor, ali ovakvim načinom ga nećemo nikad riješiti. Ovim master planom u biti, Kopilica je samo alibi, a otvara se prostor na istočnoj obali za gradnju hotela, kongresnih centara i skupe stanogradnje. To je cilj svega. Mislite da to nije dobar plan? Pa to vidite, vi vidite iz toga plana, ovoga što smo dobili sažetaka i detaljnije se može vidjeti na stranicama grada, da ima malo javnih sadržaja. Ima malo javnih sadržaja, ćemo ostati na malo javnog prostora, sve podređeno nekakvim pseudojavnim prostorima, to su hoteli, kongresni centri i tako nešto, i skupa stanogradnja.
Na Žnjanu se ništa nije dogodilo. Ništa se nije dogodilo. Ovo ljeto sam se dočili gužvama stravičnim. Valjda besplatan parking, COVID kriza, ljudi su se mogli doći slobodno kupati, točno, jedino tamo. I kad ste rekli besplatan parking, nažalost on je smanjen u odnosu kakvi je bio prošle godine. Ako ništa drugo, mogli smo ga malo proširiti jer ima prostora da to napravimo, ali ne znam zašto se čuva taj jedan prazan prostor koji ne koristi ničemu, a trebaju koristiti za nekakve događaje, koncerte, okupljanja, naravno od toga svega mi nismo imali ništa. Po meni je dobro da se onakav kakav je bio porušio da ga više nema. Ova situacija privremena traje dugo. Traje dugo jer je dugo trajala i procedura da se promijeni detaljni plan uređenja Žnjana, da se promijeni i da se napravi natječaj i da se krene u realizaciju. Sad će naravno za tu realizaciju nedostati novca, to bi trebalo ići po nekim fazama. Ja se iskreno nadam da će se krenuti, da ćemo jednog dana imati tamo nešto fino i pristojno. Jednog dana? Jednog dana, da, nije izvjesno da će to biti ni 2020. ni 2021. Eto, ako bi se nešto pomaklo 2022. to bi bilo super. Evo, ja to, ako bi se malo pomaklo 2022. ja bih rekao odlično. Ja bih potpisao. A što nam je s Marijanom? A Marijan, pa nažalost opet nekakva tuga naša. Svi mi volimo otići na Marijan i tamo je lijepo i krasno. Imali smo sad ovu sanaciju, ali oni koji su svaki dan na Marijan, ako malo bolje pogledaju, a vjerojatno gledaju, vidjet ćete da se stabla i dalje nažalost suše i ko zna što nas čeka sa šumom, možda jednog dana budemo prisiljeni cijelu šumu posjeći. Ali sad da je situacija na Marijanu dobra, nije ni približno dobra. Da smo upravljali kako spada sve ove godine, bilo bi dobro. Sad je situacija i vlasnički je neriješena, jer čeka se da se država uknjiži pa da Hrvatske šume počnu gospodariti Marijanom. Hoće li se to dogoditi, hoće li se na kraju sve to prebaciti na županiju, kao što su sad nekakvi planovi, pa da županija bude ta koja će gospodariti Marijanom, to zbilja ne znam. A što mislite, je li dobro rješenje da Hrvatske šume budu vlasnik Marijana? Pa, je li dobro, nije dobro, zakon tako kaže. Znači, šume mogu biti u vlasništvu ili privatnih osoba ili države. Imamo šumu, šuma se zove Marijan, privatna nije. Neki dijelovi Marijana jesu privatni, ali ovaj dio sjeverni više manje nije. I onda može jedino biti vlasnik država. Ako je država vlasnik, u državi šumama upravljaju Hrvatske šume. Ima li nešto dobro što je ova koalicijska vlast napravila? Evo sad već pri kraju mandata, ja? Pa vjerojatno bi se našlo neke stvari dobrih. Meni je žao što oni između sebe su se više glođali oko toga kako podijeliti plijen i oguliti meso s kosti do kraja, a da su se manje bavili nekakvim stvarima konkretnim u gradu, jer vi kad pogledate glavni koalicijski partneri, to je gradonačelnik Opara i Željko Kerum, se možda nisu jednom ili nijednom sastali. Ja. Tako da među njima odnose očito su narušeni odavno i mi na kraju svi ispaštamo zbog toga. A što možemo očekivati još ovih par mjeseci? Pa ništa, natezanje, prepucavanje jednih kontra drugih, ti ovo ja ono, i otprilike će to tako nekako teći. Ja. A postoji li mogućnost da se raspusti gradsko vijeće? Naravno da je. Ako se mi... Koliko je to izvjesno po vama? Ili će se samo ja, ovako... Mislim da bi još postoje neke šanse da se oni da se pomire. Ali, kažem, ako dođe taj trenutak da gradonačelnik počne smjenjivati članove nadzornih odbora koji nisu HGS-ovi, to je znak da je gotovo. Dok su god oni tu, ima nekakve šanse da to tako da ostane, da oni sačuvaju taj status quo. Ko zna, možda će ih i sačuvati za neki zalog za budućnost, jer ne smijemo zaboraviti da su oni dobri partneri u županiji i da su tamo da pače Kerum poželjan i hvale ga sa svih strana, postalo njegov zet je već godinama predsjednik županijske skupštine, tako da su oni tamo vrlo dobri i da će te struje županijske nastojati zadržati njega kao partnera i u gradu, dok naravno postoji nekakva druga struja koja ga ne želi ni blizu. A što vaša stranka očekuje? Da se nas pita, mi sa Kerumom ne bi nikad sve dogovarali, apsolutno ništa. Mi bi radije išli u izbore i 500 puta ako treba, nego se s njim dogovarali na ovakav način biti razgovornova. Mi očekujemo naravno do godine što bolji rezultat na lokalnim izborima, jer to će nam biti nekakav test, jesmo li dobro radili ove 3-4 godine. Ako jesmo, imat ćemo jedan broj vijećnika ili nešto više, ako nismo, imat ćemo manje. Je li previše vijećnika, 35? Po meni je, 35 vijećnika je previše, 25 je bilo možda čak i to previše, ali recimo da je ostalo 25, bilo bi puno lakše i za raspravljati sve. Nažalost, zakon se promijenio te 2013. i došlo je 35 vijećnika i mi smo tu gdje jesmo.
Je li vi dobijate vijećničku naknadu bez obzira sastajali ste ili ne? Da, mi dobijamo vijećničku naknadu. Mnogi misle da je naša vijećnička naknada ne znam kolika. Neto vijećnička naknada u gradu Splitu je 1600 kuna. Ako usporedite to sa županijskom skupštinom gdje je njih 51 vijećnik i gdje je malo koga i znate i županijske skupštine, mi smo ipak više gradski vijećnici izloženi. Županijski vijećnici imaju 1500 kuna, ali ako se sastanu u tom mjesecu imaju još toliko, znači imaju 3, jer se oni uistinu redovito sastoji jedan put mjesečno, mi nažalost nismo. Plus toga njihovi odbori su plaćeni oko 700-800 kuna, a mi, naši odbori su plaćeni 200 jedino ako se sastanemo. Ako nema odbora taj mjesec, onda nema ni naknade za odbore, što je po meni u redu. Znači nije vijećnička naknada u gradu Split uopće nije visoka, ona je nekoć bila i 2500 kuna. Nekoć prije, ne znam, desetak, rekao bi, od 2009. do 2013. je bila 2500 kuna. Hoćete li se, gospodine Prkiću, i dalje kandidirati? Pa ne znam, meni je to rano reći. Ja ću vam reći iskreno, meni sve češće dolaze nekakvi periodi gdje se osjećam umoran od ovoga svega, pa mi treba više vremena da se malo oporavim i dođem do nekih novih želja i motiva da se dalje bavim ovim. Nemam pojma, evo ima još pola godine do 7-8 mjeseci do idućih lokalnih izbora, pa ćemo vidjeti. Nije isključeno, ali eto, ako i ne budem, bit će dobro, to je ipak neko iskustvo koje sam eto imao, stekao, pa vratit ću se svojim običajnim poslom, u biti poslu koji dan danas radim. Ja. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledatelji, gledali ste Konsenzus. Hvala vam što ste nas pratili. Vidimo se za 7 dana u isto vrijeme, na istom mjestu. Čuvajte se.